si držala neke napetosti u tijelu, to nije besplatno. To nisu sad dvije karike da sam tu spojio i da to ne troši. Ovo sve što je napeto, ili glava napred, ili stisnute vilice, ili stisnute šake, ili stisnut abdomen, to sve troši energiju. I onda kada napraviš neki pokret koji ti rastegne tu liniju na kojoj je nešto stisnuto, osjetiš da nema potrebe da je to stalno stisnuto. I onda, ako se prebaciš u to stanje manje stisnuto, više opušteno, jednadžba znači da ti je ostalo više energije.